Dođi u Ivanić Grad, dođi na Bučijadu. Dođite na Bučijadu u Ivanić Gradu! Dođite u Ivanić Grad na Bučijadu. Dame i gospodo, dobrodošli na Bučijadu. Ako niste bili s nama, što se čeka? Možete vlakom, možete pješke, ako volite hodat, možete biciklom, pa nije Ivanić na kraj svijeta. Ako treba helikopter, i to ćemo riješiti. Bok! Bučijada, 13. U Ivanić Gradu. Odličan je i nas. Uvijek tradicionalno treći vikend u listopadu. I tradicionalno po lijepom vremenu. I po lijepom vremenu, da. Upravo prava prilika da napustite sve i odete na dobru Bučijadu. Pogledajte šta mi ovdje svega imamo lijepoga. To je samo mamac i koga imamo. Imamo gospođu Ankicu Beštar, direktoricu turističke zajednice grada Ivanić Grada, dobro jutro. Pa zatim gospođu Maricu Svetličić, tajnicu udruge proizvođača bućina ulja i gospodina gradonačelnika grada Ivanić Grada, Javora Bojana Lešad. Dobro nam došli. Dobro nam došli. Evo za početak odmah točno sve lokacije, da se ljudi ne gube, da znaju gdje će parkirati i gdje doći. 13. Bučijada je u centru grada na više lokacija. Na tržnici Maznica svakako gdje je okosnica same Bučijade izlaže oko 90 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, od toga je 13 ekoloških i 30 proizvođača bućinog ulja iz cijele Hrvatske. Isto tako na ostalim lokacijama su ostali sadržaji u Pučkom otvorenom učilištu, muzeju, a ove godine proširili smo i Bučijadu na sportski park Zelenjak, novouređenu šetnicu, tako da su tu brojni sadržaji za djecu, od vatrogasne, izviđačke Bučijade, tako da su bogati program za cijelu obitelj, od najmlađih do najstarijih. Od kada do kada točno? Bučijada kreće 13. u petak. 13. Bučijada, ali bit će lijepo vrijeme. Uvod u Bučijadu i otvaranje parka skulptura i instalacija od buća u našem gradskom parku. Poslije toga u 19 sati je i otvorenje Škrt kornera. Znači na glavnom trgu mali trgić bit će posvećen škrletu. To ti je vino inače. Sorti vina škrlet, gdje će se predstaviti 9 vinara udruge Škrlet i zasvirat će Oridano Gypsy Jazz Band, tako da krećemo već u petak na večer. U subotu je taj sajam od 9 do 18 sati na više lokacija. Tu su još i brojni sadržaji za etno sadržaj naših kudova, izložbe, koncerti u večernjim satima, koncerti opće opasnosti, a u nedjelju imamo i kuma 13. Bučijade Ivicu Kostelića. Evo za gradonačelnika, što Bučijada znači za vaš grad i od kuda dolaze vaši posjetitelji, kako možete privući još više posjetitelja? Vjerujem da ste tijekom ovih svih godina došli možda i do nekih novih ideja kako privući ljude da dođu u vaš grad. I kako mijenja uopće grad, jer vidimo evo sad je i šetnica uređena. Pa ja moram reći da je Bučijada sigurno predstavlja najvažniju manifestaciju u našem gradu. Ona osim turističke važnosti i privlačenja mnoštva gostiju iz različitih dijelova, prvenstveno Hrvatske, ima i onu drugu funkciju, to je gospodarska funkcija i gospodarski značaj. U tom kontekstu smatram da smo upravo ovih 6-7 godina napravili značajne pomake. Tu će vjerojatno i gospođa Marica reći više o tome. Ona je značajna zato što homogenizira grad. Građani stvarno Bučijadu doživljavaju kao njihovu manifestaciju. Svi se rado uključuju. Ne bi bilo niti moguće napraviti niti organizirati bez mnoštva volontera, naših udruga i građana koji se na razne načine u nju uključuju. Mnoštvo sadržaja na samoj Bučijadi zapravo dovodi u grad i mnoštvo ljudi. Ona okuplja jednu široku populaciju, obitelj, djecu, starije, naši umirovljenici, mnoštvo autobusa umirovljenika iz drugih dijelova Hrvatske taj dan dolazi u Ivanić Grad, izložba pasa međunarodna, pa evo ga dolaze i ljudi radi toga i svi na kraju ostanu na Bučijadi koja je kao centralni događaj.
po nekim procenama preko 20.000 ljudi se nađe u našem gradu kroz ta 3 dana, što je zapravo više nego što Ivanić ima stanovnika. A evo vidimo u našem videozidu i Ivicu Kostelića koji će sigurno privući još više posjetitelja. Pa evo, ja moram reći da mi obitelj Kostelić doživljavamo uvijek kao našu Ivanić-gradsku obitelj. Mama Kostelić znači je naša sugrađanka, Janica Kostelić je počasna građanka našega grada. Kod nas znači i žive jedan dio znači svog života i drago nam je da se uvijek sa ponosom možemo sjetiti njih i drago nam je da borave u našem gradu, drago nam je vidjeti ih na ulicama Ivanić grada i posebno mi je čast i zadovoljstvo evo da je Ivica pristao ove godine biti naš kum Bučijade i sigurno da će to privući mnoštvo građana. Ako ništa drugo radi dobre svirke. Naravno. Johnny be good. Gospođo Svetličić, Bučijada, naravno buča, bučino ulje i drugi silni proizvodi. Koliko je to bučino ulje kao jedan od onih proizvoda koje jako cijenimo što se tiče buče, je prisutno u Ivaničkom kraju, uopće u Moslavini? Znamo da su Međimurci jaki u tome u Hrvatskoj, Zagorci, a kako u Moslavini stoje? Evo, ja moram reći da je to upravo jedan gospodarski rezultat te naše manifestacije Bučijada. Prije nekakvih 6-7 godina o bučinom ulju se uopće nije govorilo u našem kraju i ono se gotovo i nije koristilo kao ni u cijeloj Zagrebačkoj županiji. Međutim, otkad smo na Bučijadi formirali udrugu proizvođača bučinog ulja koja danas ima 50-ak članova iz svih dijelova Hrvatske u kojima se proizvodi bučino ulje, taj je proizvod prezentiran javnosti, o njemu se je počelo puno govoriti. Mi smo ga promovirali i kroz gastroradionice i kroz sajam bučinog ulja koji evo imamo 6 godina na koji dolaze deseci proizvođača bučinog ulja, izlažu svoje ulje kušanju i prodaji i evo kao što vidite i mediji su zaista počeli govoriti i o kvaliteti tog proizvoda i o nutritivnim svojstvima. Sve više se govori o dohodovnosti u proizvodnji bučinog ulja i mislim da je to jedan veliki rezultat zapravo Bučijade. Gospođo Ankice, možemo se voziti tramvajem od Buče, fijakerom od Buče, a kako možemo iz Zagreba recimo doći do Ivanića? Svake godine vozi Bučko ekspres turistički vlak. Naše vesele maskote, vesele Buče dočekaju sve posjetitelje. Bučko ekspres kreće u 9 sati i 19 minuta iz Zagreba s glavnog kolodvora, a vraća se u 17 sati i 25 minuta iz Ivanić grada. Za sve oni koji žele doći biciklom, mogu doći i biciklom s vlakom, ali 2 dana manifestacije, vlak vozi sve posjetitelje u Ivanić grad. Pripremili smo i Buča kočiju, Buča tramvaj i tradicijsku kočiju za prijevoz po lokacijama Ivanić grada gdje su pripremljeni sadržaji za cijelu obitelj. Evo ovdje ste nam donijeli vaše proizvode. Vidim da je ovo prava bučnica, sigurno tradicionalna. Tko je radio? Domaća bučnica, naše pekerne Peksi koja je uključena u Bučijadu od samog početka. Vrijednost ove manifestacije, kao što je gradonačelnik rekao, da su uključeni svi građani udruge, ali ja bih spomenula i ugostitelji s našeg područja koji pripremaju bogate jelovnike od buča za vrijeme Bučijade. Tako da rezervirajte svoje mjesto na vrijeme. Program kompletni gastroponuda je na web stranici turističke zajednice za sve one koji se žele informirati i doći u Ivanić grad. Ima li tu nekih novih recepata, novih specijaliteta, s obzirom da su svi uključeni, vjerujem da ima malo i natjecanja među proizvođačima? Svakako imamo i ona zastupljena tradicijska jela, ali isto tako kreativna, moderni jelovnici, a tu su još i naše gastroradionice, cooking show, gdje na maloj gastropozornici pripremaju jelovnike od buča, poznati kuhari Nastasija Petrić, Dino Pavanić, Marina Gaši. Za sve one koji žele nešto naučiti o jelovnicima od buča, dobrodošli. Znači možemo sudjelovati u radu. Možemo svi sudjelovati. Za kraj, što je novo napravljeno u Ivaniću, evo, ako možemo u 2 rečenice?
Pa evo, mi smo od prošle godine... 15 sportskih dvorana, ne znate više. Pa evo, upravo sad gradimo još jednu 16. sportsku dvoranu u Podsavskim Bregima. Što se tiče infrastrukture, nova je šetnica, prva faza je završena lani, druga faza kreće evo ga kroz koji dan. Uredili smo znači mnoge javne gradske znači prostore. U gospodarstvu što se tiče buča, evo osnovana je zadruga koju nismo spomenuli. Inače ovo ulje koje ste pokazali nije obično, ono ima i marku premium. Dobro, ali ćemo to morati sljedeći puta govoriti o tome, jer hvala vam što ste došli, ali evo nam još jednih vijesti.